očekivanja kretanja opće razine cijena ostala na ocjeni visoka, ali jednoznamenkasta stopa inflacije. Aktualne projekcije predviđaju realnu stopu rasta BDP-a za 2023. od oko 2%, uz očekivanu stopu inflacije iznad 7%. Naravno, ostaju sve prisutne neizvjesnosti kao i u svim projekcijama ove vrste. Ekonomski savjet predsjednika Republike analizira najavljene izmjene poreznih propisa Vlade Republike Hrvatske. Od tri predviđena cilja, dakle povećanje životnog standarda, očuvanje gospodarskog rasta i osnaženje fiskalne autonomije općina i gradova, Ekonomski savjet smatra sljedeće. Nejasno je u ovom trenutku kako će moći biti ispunjeni, tu smo zaista suzdržani. Dakle, savjet prepoznaje važnost izbornih ciklusa u odlukama Vlade, ali napominje kako kratkoročna politička dinamika ne bi smjela utjecati na dugoročne odnose u ekonomiji između države, poslodavaca i zaposlenika. Obzirom na kretanje profita i plaća u prošloj godini, ekonomski bi bilo razborito prepustiti povećanje plaća poslodavcima u 2023. jer bi efekti preljevanja na opću razinu cijena bili amortizirani upravo dobiti koja je bila ostvarena prošle godine. Nadalje, ideja ukidanja prireza je nejasna, kao i sama ideja konkurencije između lokalnih jedinica. Dodatno, one same po sebi nisu ni zamišljene da budu profitni centri, a istodobno na samom tržištu postoji dovoljno prostora za rad Vlade u tom dijelu da se ta konkurencija potakne. A ovom izmjenom se gubi mogućnost da zapravo nema nade da bi se u budućnosti taj drugi stup mogao jačati, a to je nekakva intencija. Temeljna ideja je bila, to svi znate iz 2001. godine, da se to počne povećavati, ne ostane na ovih 5%. Mi zapravo kontinuirano od te 2001. bilježimo te bočne udare na sustav te međugeneracijske solidarnosti i ako vi sad ponovno napravite rupu, pa realno pitanje je, a kako ćete onda to napraviti? Da ne otvaramo i čitav set drugih pitanja. Dakle, taj novac, ti porezni prihodi, opći porezni prihodi, znamo da je to novac od PDV-a, imaju neki svoj oportunitetni trošak. Taj novac bi se možda mogao preliti negdje drugdje, na nešto što bi imalo možda i veće multiplikativne efekte i na proizvodnju i na zaposlenost, na sve one stvari koje su nam bitne kada pričamo, kako se to sad lijepo kaže, približavanju jezgri Europske unije. Teško ako radite rupu u čamcu da ćete moći zapravo napraviti ono što je originalno prije sad 22 godine bilo zacrtano. Mi to zaista ne vidimo.